Dobar dan još jednom svima. Most pokreće interpelaciju o stanju u Jadroliniji i odgovornosti ministra Butkovića. Smatramo da Hrvatski sabor treba donijeti odluku kojom će obvezati vladu da zbog tragedije na Lošinju i ukupnog stanja u Jadroliniji treba smijeniti i nadzorni odbor Jadrolinije i smijeniti upravu Jadrolinije. Također smatramo da Hrvatski sabor treba donijeti odluku u kojem će definirati vladu i ministra Butkovića odgovornima za ovo stanje koje se događa u Jadroliniji. Smatramo da to Hrvatski sabor treba raditi, jer Hrvatski sabor je najviše zakonodavno tijelo i ono tijelo koje imenuje vladu i kojem vlada treba polagati račune. Hrvatski sabor nije ispostava vlade ovako kako su oni posložili odnose. To je Hrvatski sabor. I zbog tog razloga pokrećemo interpelaciju i tražimo da Hrvatski sabor donese ove odluke. Sad prepuštam riječ Marinu Miletiću.